Danas smo ovdje da bi potpisali ugovor, to je joint venture između Kine i Badela, koji je kruna jednogodišnjih pregovora između naše dvije kompanije i stvara pretpostavku za jedan dobar posao, jedan od najmnogoljudnijoj zemlji na svijetu. Koliki je taj ugovor? Ugovor je vrijedan 1,5 milijuna eura u nekakvim okvirima naše države, međusobnih razmjena, on nije velik, za Badel je značajan i nadam se da ćemo kroz ovu priliku i ovaj ugovor i početak ove suradnje otvoriti jedan pionirski put za ostale kompanije iz naše države da uspiju na tom tržištu ostvariti značajnije poslovne rezultate i da međusobnu suradnju dovedemo na jedan nivo koji će biti za obostrano zadovoljstvo, kvalitetan i u okvirima i nama i njima prihvatljiv. Mislim da smo sa Taidi Holdingom našli kvalitetnog partnera koji svojim kapitalom, svojim snagom na kineskom tržištu garantira olakšani ulaz nama, koji smo lideri na hrvatskom tržištu, tržištu regije i koji imamo know-how. Vina imamo, kvalitetu imamo, svoj posao znamo jer smo lideri na tržištu, oni imaju želju, imaju kapital koji je nama neophodan da u tome svemu uspijemo, sklopili smo te dvije stvari, danas ovdje potpisujemo i krećemo hrabro pokušati to zaista implementirati, napraviti konkretan rezultat. Neću puno dužiti jer protokol je vrlo kratak, ali evo još bih samo na kraju htio reći, ovo je pionirski pothvat i nemojmo se zanositi da nas čekaju Kinezi da krenu piti samo naša hrvatska vina. Tamo nas očekuje veliki rad na tržištu, komercijalni rad sa konkurencijom, jer mi smo uhvatili vlak 5 do 12, a svija naša konkurencija je već dobro. Ne bojimo se, spremni smo za taj rat i nadam se da ćemo u tome svemu uspjeti dovesti do kvalitetnih rezultata, na obostranu zadovoljstvo. Evo, to je to. Gospodin prvi potpredsjednik, gospodin bivši predsjednik Republike Hrvatske i ostali dragi cijeli gosti. Zunjinde gove lajbin, jusman, sjenzman, vasan. I dobro večer svima, dame i gospode. Sosjen, ova dajbio Taidi Jitvan, doj gove lajbin nam canja jinde vasan da vanhoj, bjao si, gansje, ho rrli da bajin. Svi ste dobro došli na večerašnji potpisivanje ugovora. Badel Kongsi si jedna od 150 godina historije uspješna kompanija. Badel d.o.o. je jedna tvrtka koja ima povijest od 150 godina. Tamanda kongčan da čio 跟他的酒业在这个地区有很大的影响力. Ima vrlo jak utjecaj na lokalne područje. 我们泰迪集团从事房地产、石油跟投资行业, 在中国也稍有一点点的声音. Naš tvrtka uglavnom se bavi sa naftom, investicijom i nekretninama. U Kini imamo i malo utjecaja. 我们两家合作，关键是中国葡萄酒市场越来越发达，每年以50%左右的速度在增长，将成为一个巨大的潜在市场。 Suradnja između naše firma i Badel će imati puno mogućnost i ima jako potencijala. S obzirom da Kina je jedan država koja uvozi 50% vina više svake godine, on vjeruje da ima jako budućnost između Kina i Hrvatske. Badel, Orab Sjensen, zajedno tada tvandoj, doj omada kongsi, doj zungo sičan, činšinle i šire da kaoca. Gospodin Orab je više puta bio u Kini i tamo je posjetio njihovu tvrtku. Tomsi, vomen za jinjen doj Badel kongsi kong Krodija, naš tvrtka je isto više puta bio u Hrvatsku na posjetu, više puta. 现在我们两家结婚了.
Danas je venčani dan između moje tvrtke i Badela. 希望通过我们的努力, 使更多克罗地亚的产品能销往中国。希望我们的合作能带动一大批中国企业到克罗地亚投资, 把更好的克罗地亚产品能带到中国去。 Ja se nadam, ovo je samo početak surađivanja između Kine i Hrvatska i on se nada da će Kinezima više prodavati svoje robe u Hrvatsku i Hrvatima prodati više svoje proizvode u Kini. Kina i Hrvatska ima već dugo ljubav suradnja između Kina i Hrvatska nije samo o politiku, nego i o druge stvari. 得到合作和发展。这一方面我跟大使先生跟参赞先生已经进入深入的谈讨论过。我相信在新政府的领导下 在总理先生跟部长先生们的努力下，中克两国的政治跟经济都会得进一步的发展。 Ja se nadam da pod truda od nove vlada suradnje politika i gospodarstva će imati više razvoja. 我衷心的祝福中克两国人民繁荣昌盛，友好永远。 Od srca želim Hrvatska i Kina ima suradnja i prijateljstva od do kraja. Hvala svima. Evo, kao što je gospodin Obret rekao, današnji skup i potpisivanje ovog čentvenčnog ugovora je jedna više simbolička nego samo materijalna vrijednost. I takva simbolička, to je još uvijek najveći izvoz hrvatskih vina, što, nažalost, do sada smo uspjeli realizirati. Vjerujem da će se to bitno mijenjati. Sasvim sigurno da, obzirom na kvalitetu, obzirom na potencijale koje Hrvatska ima, u vinarstvu, ne samo u vinarstvu, ali o tome govorimo, sutra brendirajući kao zemlju, a to je pretpostavka da bi mogli uspjeti, i o tome mi je gospodin Ovarko govorio, mislim da je to dobar koncept, brendirajući kao zemlju će se otvoriti i jedna sasvim druga, puno svjetlija perspektiva, ne samo na domaćem, nego i na vanjskim tržištima. Što se tiče Kine, Kina je 13% svjetskog bruto društvenog proizvoda. Kina je danas jedan od najvećih investitora u svijetu. Zemlja sa ogromnim suficitima, zemlja sa ogromnim rastom. Nažalost, što se Hrvatska tiče, debalans je ogroman. Mi ne pokrivamo ni 3% svog uvoza svojim izvozom i očito je da ćemo tu morati mijenjati stvari. Tri su stepenice koje su očite. Prva je postaviti pravni okvir za suradnju između dvije zemlje. Druga je precizno detektirati koje instrumente i koje institucije možemo koristiti u toj suradnji, bez obzira da se radi o razvojnim bankama ili se radi o komorama ili bilo koje druge forme. I treća, konkretni projekti na kojima se može surađivati u Hrvatskoj ili je naše proizvodnje mogu biti prisutne u Kini.
prvi veleposlanik koga sam pojedinačno primio u Ministarstvo gospodarstva bio je veleposlanik Kine. To nije bilo slučajno, ja sam mu to vrlo precizno rekao i očekujem da će se desiti promjene u ovom upravo nevjerojatno negativnom skoru koje Hrvatska ima ovog trenutka. Promjene su poželjne i nužne i one su dobro došle i za prijateljske zemlje i za njihovo gospodarstvo. Ono što posebno treba naglasiti da kad je Kina, kineski kapital u pitanju, onda je to samo win-win pozicija, tu se ne radi nikad ni o kakvim geostrateškim, političkim ili bilo kakvim drugim konotacijama, uvijek je to samo jasni gospodarski interes i toga su svjesne ova dvije zemlje i mislim da je to dobro. Hvala lijepa, čestitke sudionicima ovog joint venture. Hvala. Thank you.